Louis nije kao ostala djeca. A sada će upoznati nove prijatelje koji su kao nitko na ovome svijetu. Wow! E pa bolje ti je da ga vratiš u prvobitno stanje! Oni postoje? Razorit ćemo te! Ne, molim vas! Ali ne znamo kako se to radi. On to ne zna. Želimo se dočepati jednog nabidabija. Što? Nabidabi masažnog ležaja. Posljednja prilika. Ostalo je još samo 13 nabidabija. Samo 13! Na ovoj smjeloj misiji njihove će nevjerojatne moći zazvati nevjerojatne probleme. Aj, to ti paše, ha? Dušo moja. Ti vrapca, ko je tu? Knozi mala, daj mi još malo ljubavi. U 2018. O ne, ravnate. Možemo ju... razoriti. Da! Ček, još uvijek ne znamo kako se to radi. Pridružite se ludom društvu. Ja sam čistačica. Ne, ja sam čistačica. U zabavnoj... Nismo trebali doći na ovaj planet. I potpuno ludoj avaturi. Noi! E pa neće neko delište pravit budalu od mene. Louis nije frik. On je pionir. Znaš ovime pilotirati? Jesam vas ikad iznevjerio. Louis i društvo iz svemira. Što on to žvrlja? Mog, ješ, papak. Što? E, ti ćeš... Uskoro.